Još jedne godine u Stupničkim vinogradima mogla se čuti pjesma, okusiti dobro vino i još mnogo više. Povod je bila četvrta manifestacija Zalazak u vinogradu. Sve više ljudi dolazi ovdje, mislim da je to sigurno dobar znak. Onda sam čula komentare da kažu pa ovo je tako neki fini događaj, što je isto jako lijepo. Vina su izvrsna, svake godine sve bolja, atmosfera je super i ako nekad dan prije pada kiša, nama se uvijek pojavi sunce, znači energija je dobra. Idemo dalje, pozitivno. Cijele večeri domaći vinari izlagali su svoja najbolja vina. Ovaj event je malo drugačiji od ovih koje mi imamo inače, prvenstveno zbog ovog ambijenta, pa ono, lijepo je doći. A od naših vina imamo Graševinu 2023. godinu, Graševinu koja je odležana u Bačvi 2021. Rosé i Cabernet Sauvignon. Naravno da vam ovo puno znači, da ovo je jedna idealna prilika prezentirati svoje vino, poglavito ovako istogodskim hedonistima i uživaocima u vinu. Svake godine zapravo ova manifestacija se pretvara u nešto veće i više posjećeno. A moglo se kušati i službeno proglašeno najbolje ružičasto vino Hrvatske. Galić vinarija je općenito jako poznata po proizvodnji rosé vina i to je jedno vino koje nas od početaka afirmirala na tržištu i evo već 15 godina smo, ajmo reći, pioniri rosé vina na hrvatskoj sceni i evo nakon 15 godina iskustva, znači proglašeno je među strukom, među someljerima kao najbolje rosé vino u Hrvatskoj, što nam je iznimna čast. Smatram da je zapravo zaista vrijedno da se čuje za naše lokalne vinare i na nama, odnosno na turističkoj zajednici je da napravi sve što može, zapravo sve što je u njezinoj moći da promovira te lokalne vinare i da zapravo što više ljudi dođe na ovaj event. Koji je započeo vinskom radionicom Vina Meridijane Slavonike, ponos našega kraja, u kojoj su sudjelovali i domaći gosti koji su posebno ponosni da se ovakav događaj odvija upravo u njih. Ovo nam je već treći dolazak ovdje i sjajan nam je, sjajan ambijent, odlična vina, prezentacija, bili smo i na radionici, sjajna glazba, atmosfera odlična, sve pet. S lokalcima su se složili i gosti iz Zagreba koji su doputovali organiziranim prijevozom, izletničkim vlakom u sklopu radionice Graševina na Tračnicama. Uživali smo na putovanju, uživali smo ovdje na radionici, uživamo u predivnim pejzažima, u vinogradima, glazbi, zaista vrijedi doći, ovo je nešto posebno. Bilo je i posjetitelja iz Osijeka, Đakova te drugih krajeva Lijepe naše, ali i izvan granica. Imali smo i inozemnih gostiju, vjerujem da ćemo i dalje ih imati i sve skupa zapravo čini jednu jako, jako dobru podlogu da zapravo promoviramo naše vinare i da zapravo za njih pokažemo što oni sve imaju. Dovođenje ljudi na destinaciju u Vinogorje puno znači jer na licu mjesta sa manjim brojem vinara, imamo pet vinara svake godine, mogu razgovarati, mogu pitati, mogu ostati, mogu šetati po vinogradima, proučavati, mogu što god žele i mogu se vratiti. Što zasigurno i hoće jer se za svakoga našlo po nešto. Osim u kvalitetnom vinu uživalo se i u dobroj glazbi. Po prvi puta sam ovdje. Nadam se ne i zadnji puta jer ovo što smo mi danas tu doživjeli i koje ljepote smo gledali i ne prestaju nas okruživati, to je čarobno. Zaista, i mislim da ćemo se vraćati ovdje. I drago mi je što je turistička zajednica organizira tako lijepi event, znači gdje uključuje nas Đezere. U ovakvoj divnoj prirodi za ovako divne goste možemo nastupati. Ljepotu krajolika gosti su nastojali zabilježiti svojim obiteljima, te je u sklopu programa održana i nagradna igra fotografiranja najljepšeg zalaska sunca. Čestitam još jednom. Recept za najbolju fotografiju je svakako najljepši model do mene. Evo, to me inspiriralo, naravno i predivna vina i ovaj veliki predivan vinograd. Evo. Kako je vaša ocjena općenito manifestacije cijeli dan? Po predivno, 100/100. Ja sam svake godine ovdje, tako da veselim se i sljedeće biti, naravno. A najveće zasluge za sve ima i ovogodišnji organizator, turistička zajednica Meridijana Slavonika, koja je cijeli kraj učinila ponosnim. Zadovoljstvo je biti ovdje, mislim da je jedna slika 1000 riječi, kako kažu, u jednom prekrasnom ambijentu, u prekrasnom danu, na prekrasnoj poziciji u našim ogroncima gdje gore u vinogradnom kraju. Evo, doista već na neki način postoje tradicionalna ova manifestacija naše turističke zajednice koju apsolutno
apsolutno podržavamo i veliko je zadovoljstvo da je to vidljivo svake godine napredak i sa velikim, većim brojem gostiju na samoj ovoj manifestaciji i sa jednim krasnim programom. Koji će iz turističke zajednice poručuju nastojati jednako uspješno organizirati i sljedeće godine.